Dakle, vi sad insinuirate da bi jedno rješenje bilo dobro i to je ono koje zagovara jedna, pa rekao bih, politička opcija. Dakle, ovako, različita su tumačenja, vidio sam recimo što kaže profesor Palić, odvjetnica Alaburić, koji suprotno govore od ovoga što govori profesorica Đurđević. Dakle, očito da struka tu nema jedinstven stav. Ono što mogu govoriti ja kao pojedinac, vidio sam da su rađene sigurnosne provjere za gospodina Turudića 3 puta, zadnja je iz 2019. godine i ona još uvijek važi. Dakle, imamo sigurnosnu provjeru gospodina Turudića. Ono što me je jako iznenadilo, a mislim da ste to i vi jučer nekoga pitali, vezano za to da Sabor ima neku ulogu u sigurnosnoj provjeri, dakle za to ne postoji nikakav pravni temelj, niti ne postoji nikakav članak, niti Ustava, niti zakona, niti Poslovnika Hrvatskog sabora. Sabor tu nema nadležnosti i iz tog razloga mi je ta teorija o Saboru kao tijelu koje bi trebalo provesti, odnosno zatražiti sigurnosnu provjeru, pomalo nevjerojatna. Vidio sam danas i zaključke odbora koji, dakle, smatra da je procedura ispoštovana, da je sve bilo u skladu sa zakonom, da je sve napravljeno onako kako treba biti. Glasovalo se na odboru, 7 je bilo za zaključak takav, a 3 je samo bilo, dakle 3 oporbena zastupnika od 6 bili su tamo i iskazali svoje nezadovoljstvo dosadašnjom procedurom. Pa i to govori kakvo je stanje onda u oporbi kada je u pitanju odabir gospodina Turudića. Ako biste dobili puno eksplicitnije zakonskih rješenja kojima je ovo regulirano pitanje, biste li kao političar potencirali zapravo da se onda napravi ta sigurnosna provjera u slučaju gospodina Turudića? Ne, postoji zakon. Dakle, ne možemo raditi sigurnosne provjere onako kako si netko to zamisli, zato što mu to politički odgovara. Dakle, postoji jasna procedura, postoje pravila igre i ne može netko reći sad on je meni sumnjiv, sad ću ja njega sigurnosno provjeravati. Dakle, ovdje se radi kada vas sigurnosno provjeravaju. To je na određen način ograničavanje vaših ljudskih prava. Dakle, ne može neko po volji vlastitoj, po nekoj vlastitoj procjeni reći ovdje treba sigurnosna provjera, a ovdje sigurnosna provjera ne treba. Dakle, mi nismo radili niti sigurnosnu provjeru za predsjednika Vrhovnog suda. Neko će sad reći to nije isto, ali je procedura vrlo slična. I u ovom slučaju, po meni, sve pretpostavke i svi proceduralni zahtjevi su ispoštovani. I Hrvatski sabor je u konačnici sa 78 glasova donio odluku o tome da gospodin Turudić bude državni odvjetnik. A današnja sjednica odbora je vrlo znakovita, s obzirom da je samo 3 saborska zastupnika iz oporbe glasovalo protiv ovog zaključka koji potvrđuje da je procedura provedena u skladu sa zakonom.